Danas predstavljamo rezultate izrade zajedničkog jezgra nastavnih planova i programa za povijest, koji je sastavni dio zajedničkog jezgra nastavnih planova i programa za društveno-humanističko područje, unutar kojega je još urađeno i zajedničko jezgro nastavnih planova i programa za građansko obrazovanje koje je objavljeno prošle godine. Znači, ovo je rezultat zajedničke aktivnosti misije OSS-a u Bosni i Hercegovini, jer 2011. godine misija OSS-a je započela sa radom Odbora za reformu nastave povijesti, kada su definirane oblasti, komponente, ishodi učenja i pokazatelji za kraj 6., 7., 8. i 9. razreda osnovne škole, odnosno za kraj 9-godišnjeg obrazovanja. Međutim, agencija 2012. krenula s aktivnostima, 2014. razvila zajedničko jezgro za društveno-humanističko područje, kada nam misija OSS-a službeno i predaje dokument. I ostalo je završiti zajedničko jezgro nastavnim planom i programa za kraj srednje škole, jer je praksa agencije raditi na kraju preškolskog, kraju 3., 6. razreda, kraju osnovne škole i kraju srednje škole. Znači, danas predstavljamo ukupne rezultate, zajedničke rezultate i Odbora za reformu nastave povijesti i rezultate rada koje je provela agencija na izradi ishoda za kraj srednje škole uz podršku Američkog veleposlanstva u Bosni i Hercegovini i misije OSS-a u Bosni i Hercegovini. Nivo i kvalitet obrazovanja je prioritet za sve roditelje, za sve Bosance i Hercegovce, naravno i za sve nas sa strane međunarodne zajednice. Nadamo se sa ovim raznim projektima možemo unaprijediti obrazovanje na svim mogućim nivoima. Ovo je pitanje povijesti, odnosno historije. To je osjetljiva sfera. Neki ljudi imaju i svoju verziju istorije. Mislim da je obavezno na kraju krajeva da djeca su obrazovana, da mogu imati i svoje zaključke koji shvataju i svoju ulogu u društvu i na svijetu. I ovaj projekat je dio te priče. Naravno, od ravnateljice agencije, vi ste čuli i stručno mišljenje. Ja ne mogu govoriti kao stručnjak, ali da želimo vidjeti sve više napređenja u obrazovanju i u osnovnim školama i u srednjim školama u Bosni i Hercegovini. Mislim da je to ne samo moguće, nego obavezno. Za budućnost ove zemlje Bosna i Hercegovina neće biti prosperitetna ako djeca nemaju kvalitetno obrazovanje. Cilj zajedničke jezgre definirana na ishodima učenja kada je u pitanju nastava povijesti jeste krajnji cilj rasterećenja sadržaja kojim su jako opterećeni učenici za sve nastavne predmete, pa i za ovaj predmet povijesti, da djeca uz osnovna načinjenična znanja koja moraju imati razvijaju povijesno mišljenje, povijesne kompetencije kroz analizu nekih događaja, zauzmanje stavova određenim temama, kronološko mišljenje da razvijaju, sve to. Cilj nam je krajnje isto tako da oni imaju kritički osvrt prema svemu tome, a isto tako i da imaju povijesnu naraciju, da imaju osjećaj što je to povijest, o uzročno-posljedičnim vezama, o događajima, da se ne opterećuju toliko sadržajima kojima je nastava povijesti sada opterećena, a da uz ona osnovna činjenična znanja razvijaju te vještine koje su im itekako potrebne u ovom zahtjevnom stoljeću.